Odmah da kažem na početku da smo u Hrvatski ratni sanitet uključili i bojišnicu na Bosku, Bosne i Hercegovine, kao što je rekao admiral Domazet Lošo, to je bilo jedinstveno bojište. Zašto? Zato je bio jedinstveni agresor koji je napao i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, a još jedan razlog, znate, raketa i granata kad leti po zraku, ona ne zna gdje je granica Hrvatske i Bosne i Hercegovine, pa onda prelazi s jedne granice na drugu. Tako jedinstveno bojište smo osnovali i u sanitetu, zahvaljujući sporazumima sa čelnicima saniteta HVO-a, Šarcem i Bagarićem, i izdali smo nalog po kojoj svaka bolnica mora skrbiti kadrovski i opremom o jednom centru medicinskom u napadnutoj Bosni i Hercegovini. Ovo je samo primjer, recimo da su na primjer iz opće bolnice Zadar liječnici, osoblje i njihovi suradnici išli davati sanitet, na primjer, u Novu Bilu. To samo kažem kao jedan od stotine primjera suradnje. Neprijatelj je prepoznao važnost bolnica kao utočište spasa tijela i crkava kao utočište spasa duše, i zato su bolnice i crkve bile neprestano primarna meta srpskog topništva. Nekoliko primjera slika iz bolnica iz tog vremena će vas podsjetiti što se dogodilo i što mi nikad nismo napravili nakon toga. Ratna bolnica Vukovar naravno je primjer toga, ovo su bolnici bolnice u Vukovaru. Ovo je jedna krmača, tako se zove bomba, 300 km teška, koja je probila u bolnici dvije etaže. Ne, ovaj mene sluša. Još nekoliko slika iz bolnice u Vukovaru. Ovo je podrum bolnice u Vukovaru. Vidite osoblje koje je do zadnje sekunde marljivo radilo. Ovo je za liječnike i neliječnike primjer kako se je radilo bez ikakvih uvjeta sterilnosti. Golim rukama se rješava amputirana noga. Ovako je izgledao podrum Vukovarske bolnice nakon preleta srpskog zrakoplova. Ovo su naravno leševi ljudi koji su tamo stradali. Na prvoj granici je bila i Vinkovačka bolnica, na prvoj crti bojišnice, 100 metara od rovova. Naravno, ona nije imala nijednog kvadratnog centimetra koji nije bio pogođen, ali smo ponosni da su naše kolege do zadnjega dana okupacije 100 metara od bojišnice u podrumu imali operacionu salu, imali stacionar za bolesnike koje se trebalo odmah na licu mjesta rješavati jer nisu zbog svog teškog stanja bili sposobni za daljnji transport. Čitav niz bolnica u blizini vojarni, kao što je Gospićka, kao što je Osječka, dobile su poklon od svojih susjeda iz vojarne. Prva bolnica koju smo evakuirali, jer je bila uništena totalno do temelja, je bolnica u Pakracu. Pakrac nikad nije pao. Uvijek smo držali komunikaciju sa policijskim snagama, ali smo morali potpuno iseliti bolnicu jer u njoj nije bilo ni jednog kvadratnog metra koji nije bio razoren. Neko mi je poslao muhu. Valjda ko onog Golštena, ako ste vidjeli tu, sa njom poslao mene. Nažalost, bolnice u pozadini, koje smo također sve pretvorili u ratne bolnice, nisu bile ni najmanje sigurne. Evo nekoliko primjera. Ovo je bolnica u Novoj Gradiški, gdje naravno nije bila prva crta bojišnice, ali su znali što znači takva ratna bolnica u zapadnoj Slavoniji i naravno da su ju iz daljine garantirali. Također ćete vidjeti bolnicu u Našicama. Opremili smo ju, kao i mnoge druge, sa balvanima da bi koliko toliko ju zaštitili. A ekipe iz unutrašnjosti, iz mirnog dijela Hrvatske, smo slali upravo na te crte bojišnice, pa ćete vidjeti ekipu bolnice iz Zaboka, koja je naravno bila daleko od srpskog topništva, kako je došla i pomaže u ratnoj bolnici u Okučanima. To je bio naš princip da cijela Hrvatska mora sudjelovati, mora osjetiti što znači braniti, što znači braniti domovinu. Također, evo, jedno sanitetsko vozilo iz Rijeke, bolnice Rijeka, koje je na terenu razoreno,
I takvih čitav niz primjera gdje se vidi kako su razarane bolnice, evo jedna u Gospiću. Ovo je ekipa iz medicinskog centra Čakovec u Tolisi, dakle sjeverna Bosna, gdje smo također držali sanitet. I možemo reći da je hrvatski sanitet doista ujedinio sve Hrvate i sve one koji su bili napadnuti. Tako su izgledale hrvatske bolnice. A sad pogledajte kako je izgledala srpska bolnica u Kninu. Kad smo ga oslobodili, napravio sam fotografiju dan iza toga, dakle drugi dan Oluje, na bolnici nema, ne da nema nijedne granate, nijednog oštećenja, nego nema nijednog razbijenog prozora. To je odnos napadnutih i agresora prema sanitetu, odnosno prema bolesniku. Kako se u svijetu tretira napad na bolnicu? Mi smo imali 14 razorenih